Hvala vam se na malom kašnjenju. Današnju tiskovnu konferenciju smo zakazali kako bi upozorili na jednu vrlo zabrinjavajuću tendenciju, nešto što prepoznajemo kao spin vladajućih, a to je da ovih dana umjesto o kriminalu, umjesto o korupciji, umjesto o tome da čelnik javnog poduzeća pred uhićenje sakriva milijune u kešu u stanu županijske državne odvjetnice, dakle umjesto da se govori o svemu tome, sad se priča o, kako oni vole reći, nekoj strašnoj radikalizaciji u Hrvatskoj. Donose se zaključci prije kraja istrage, prejudicira se rezultat istrage ovom tragičnom događaju, napadu na Markovom trgu. Prvo, metodološka pogreška je da se na temelju jednog pojedinačnog slučaja donose opći zaključci. Drugo, neistina je da se Hrvatska guši u političkom ekstremizmu. U Hrvatskoj nema organiziranog političkog ekstremizma. Onaj ko pozna imalo situaciju u Europi i svijetu, koji primjerice upoznat što je to Zlatna zora u Grčkoj, što je Jobbik u Mađarskoj ili kako izgledaju Antifa prosvjedi u Americi, vrlo jasno može zaključiti da u Hrvatskoj nema organiziranog ni lijevog ni desnog političkog ekstremizma. I na temelju pojedinačnog slučaja se ne mogu donositi zaključci o tome da je hrvatsko društvo puno frustracija, da je radikalizirano ili ekstremizirano. Jer onda bismo mogli reći da je Norveška na temelju slučaja Breivik društvo s najviše mržnje ili frustracija u Europi, što očito nije istina. Dakle, umjesto tog moralnog i političkog lešinarenja, pričekajmo završetak istrage, utvrđivanje svih motiva, svih okolnosti, a onda donosimo nekakve zaključke. Ja se u javnosti ta atmosfera da imamo politički ekstremizam, radikalizam, kako oni kažu, koji je prouzročen govorom mržnje, a koje je rješenje za sve to, vidi čuda, cenzura. Začepiti zakon o elektroničkim medijima. Mi smo bili dobili član sam saborskog odbora za informiranje i medije i ovu srijedu smo trebali imati sjednicu sa samo jednom dnevnom točkom o famoznom govoru mržnje i izmjenama zakona. Međutim, ta točka je naprasno otkazana. Ne znamo što se kuha daleko od očiju u javnosti, ali ono što smatram izuzetno problematičnim je prijedlog tog zakona kojim se stvari hipernormiraju. Mi znamo većina naših portala da je na rubu opstanka i sad ako vam zakon prijeti kaznom 100.000 ili više kuna, ono što je najjednostavniji uredniku portala je da jednostavno izbriše sve komentare, da onemogući komentiranje, da se ne bi našao u situaciju da po preko 100 stavki sutra tumačenje Vijeća za elektroničke medije koje bira naravno saborska većina dobije tu kaznu koja će za taj medij značiti zatvaranje. Dakle, imamo de facto pokušaj cenzure i začepljivanje usta javnosti. Da li je nužno i takvima zatvoriti sve ventile? Dakle, ono što je isto tako bilo zabrinjavajuće, što je dio novinarskih udruženja i novinara ili nasjeo pa kao ovce su krenuli sad za tom tendencijom pa danas su proglasili većina njih kao evo neće biti komentiranja 2 sata ili se de facto razotkrili kao režimski novinar. Dakle, pušu ovu istu tiku ljudi koji im žele ograničiti posao i ograničiti slobodu govora. Čekamo u Saboru očito da će vrlo brzo taj prijedlog zakona doći u Sabor na prvo čitanje gdje ćemo iznijeti konkretne primjedbe i konkretne neke primjere od presuda Europskog suda za ljudska prava u jednom slučaju iz Britanije koji je presudio u korist tog građanina da on ima pravo čak izjavljivati javno nešto što vrijeđa ili uznemirava druge. Analize sadašnjeg našeg zakonodavnog okvira za koji smatram da je dovoljan, recimo članak, ako se ne varam, 325 koji govori o poticanju na mržnju i nasilje i sankcionira, je sasvim dovoljan da se sankcionira govor mržnje u smislu pozivanja na nasilje na internetu. Da li je nužno i takvima zatvoriti sve ventile? Dakle, ono što je isto tako bilo zabrinjavajuće, što je dio novinarskih udruženja i novinara, ili nasjeo pa kao ovce su krenuli sad za tom tendencijom pa danas su proglasili većina njih kao evo neće biti komentiranja 2 sata ili se de facto razotkrili kao režimski novinar. Dakle, pušu ovu istu tiku ljudi koji im žele ograničiti posao i ograničiti slobodu govora. Čekamo u Saboru očito da će vrlo brzo taj prijedlog zakona doći u Sabor na prvo čitanje gdje ćemo iznijeti konkretne primjedbe i konkretne neke primjere od presuda Europskog suda za ljudska prava u jednom slučaju iz Britanije koji je presudio u korist tog građanina da on ima pravo čak izjavljivati javno nešto što vrijeđa ili uznemirava druge. Analize sadašnjeg našeg zakonodavnog okvira za koji smatram da je dovoljan, recimo članak, ako se ne varam, 325
koji govori o poticanju na mržnju i nasilje sankcionira je sasvim dovoljan da se sankcionira govor mržnje u smislu pozivanja na nasilje na internetu. Na povijesne događaje je krizna vremena lako skrenu demokraciju i totalitarizam i u tom smislu postavlja se otvoreno pitanje je li sada pravi trenutak za donošenje ovakvih izmjena zakona o elektroničkim medijima. No budući da će se oni, unatoč tome, daći na dnevnom redu, konkretno potrebno upozoriti na sljedeće. Prvo, da bi se uopće takav zakon donosio, potrebno je jedno opsežno istraživanje. Ako uzmemo primjer njemačkog zakona o jačanju provedbe zakona na društvenim mrežama, uzelo se istraživanje od 2 godine da bi se uopće mogao stvoriti zakonodavni okvir. Drugo, ono što naš zakon ne čini u dovoljnoj mjeri, a strani zakoni čine, pozivaju se na veliki broj regulativa. To je nužno da bismo sužili prostor tumačenja mržnje, da se ne bi mogao govor mržnje široko i politički zapravo implementirati u sve ono što nekome odgovara. Treće, potrebno je jasno razdvojiti novinske platforme od društvenih mreža, da se ne bi ograničio rad novinskih platforma za razliku od rada društvenih mreža na kojima imamo i situaciju trenutno gdje se zapravo vlasnici Facebooka i Twittera ponovo pozivaju pred američki kongres. I u tom smislu, kao ono najvažnije, želimo upozoriti na sljedeće, da imajući u vidu način na koji privatni vlasnici usmjeravaju tokove informacija na društvenim mrežama, jednako tako i politički akteri pokušavaju regulirati govor mržnje kod nas u Hrvatskoj, da je danas otvoreno pitanje je li veća opasnost cenzura ispod i na novinskim člancima i na društvenim mrežama ili govor mržnje o kojem mi trenutno govorimo. Premijer u pogledu prozivanja pojedinih političkih aktera neutemeljeno konkretan. Naime, on proziva imenom i prezimenom osobe direktno odgovorne za terorizam svoje političke protivnike i za potencijalni budući terorizam neutemeljeno bez razloga koji opravdavaju takav način prozivanja. S druge strane, premijer je namjerno apstraktan. Kritizira prozivanje konkretnih medija, dok istodobno cijelu hrvatsku medijsku scenu naziva nezrelom jednako kao i komentatorsku scenu. Dakle, što to znači? Da svi vi ovdje ne znate raditi svoj posao i da vam treba veliki tata koji će vas tome podučiti ili donijeti neke regulative koje će ograničiti način na koji se vi ponašate jer još niste dovoljno zreli da biste preuzeli odgovornost za svoje djelo. I ono osnovno što je već rečeno da on prejudicira rezultate istrage jer je već sam rekao da misli da je riječ o terorizmu. Premijer kao osoba koja obnaša najodgovorniju funkciju u državi ne može donositi takve ocjene kao privatna osoba, nego treba pričekati rezultate istrage. Istodobno smanjuje se uloga Vijeća za nacionalnu sigurnost i osnivaju se nova para tijela koja će raditi njegov posao. Da je jedan dobar dio portala nasjeo na ovu vladinu priču i zapravo po zahtjevu Hrvatskog novinarskog društva onemogućio komentare na svojim portalima. Ja pozivam sve one koji nas prate putem naše Facebook stranice da slobodno napišu komentar, da evo, u ovom trenutku kada im je to onemogućeno na jednom dobrom dijelu portala naprave na našoj Facebook stranici, a svoj stav sam jasno rekao. Dakle, ovaj pokušaj vlade, odnosno najava ovog zakona je pokušaj cenzure. Većina portala, većina medija će radije izabrati i onemogućiti komentare u potpunosti nego nametnuti takav teret svojim administratorima na Facebook stranicama i na portalima da oni procjenjuju što bi netko mogao protumačiti kao govor mržnje i nasilje. Kazneni zakon je jasan, on omogućuje da se svakog onog ko poziva na nasilje, ko vrijeđa, po tom kaznenom zakonu goni i MOST će biti snažno na obrani slobode govora koja je temelj svih sloboda.